rezimirano, da bi čovjekovo vjerovanje bilo ispravno, treba da vjeruje u četiri stvari. Da Allah postoji. Da je Allah stvorio zemlju i nebesa. I sve ostalo i ništa se u svemiru, kosmosu ne može desiti bez Allahove dozvoli. Da vjerujemo da se ne smije nikome nikakav ibadet činiti osim Allahu. Navodili smo primjere, dođe poneki Bošnjak, a više tamo po islamskom, arapskom svijetu, dođe musliman kod kabura i plaće, o Hadži Buba, oj, ozdravi me Hadži Buba. Hadži Bubu, bojli crvi, otkopaj ga pa ćeš vidjet, bolan. Na njemu dva kubika zemlje, Bosaniji kaže kad mejita zakopaju, dovite za njega, vi za njega, kaj sad njega pitaju. Poslanik kaže ti dovi za njega, on došao i on viće, Hadži Buba, daj me izvadi iz belaja. To je širk, najveći grijeh kojeg Allah nikomu prostit neće. Dova je ibadet i samo se smije činiti Allahu. I treća i četvrta stvar, da vjerujemo da postoji Allah, da vjerujemo da je stvoritelj zemlje i nebesa, da vjerujemo da ne smijemo nikakav ibadet činiti osim njemu i na kraju da vjerujemo da ima imena i svojstva savršena u kojima niko nije njegov suparnik.